Ekološki savez Ekozeleni Tuzlanskog kantona Svjetski dan okoliša obilježio je u saradnji sa resornim ministarstvima i učenicima Tuzlanskih osnovnih škola Sjenjak i Novi Grad. Građane su informisali o ključnim ekološkim problemima i zaštiti prirode u njihovoj zajednici. Svima nam je poznato, znači čista sredina je brži napredak turizma, što je cilj Tuzlanskog kantona, naravno i vlade Tuzlanskog kantona. I dobro je ovo što se dešava i dobro je što ovdje vidim razne uzraste. Najbitnije u svemu ovome jeste promijeniti svijest građana. Mi smo svjedoci danas ovdje bili, imamo neku veću kišu, naše rijeke koje su divne rijeke, ali onda vidimo pravo kako su zagađene, odnosno ta svijest šta se sve gdje baca. Ovogodišnja tema obilježavanja Svjetskog dana okoliša je Ja sam uz prirodu. Ona ljude poziva da razmisle o njihovoj ulozi u prirodi. Ovim se želi potaknuti da se smanji negativan utjecaj čovjeka na prirodu. Jednostavno da se poboljša čovjekova komunikacija sa okolišom, odnosno da se razvija ekološka svijest i ekološka odgovornost čovjeka prema prirodi. U svemu tome nam je važna pravilna interakcija čovjeka sa okolišom, jer moramo shvatiti da postoji jedinstvo između žive i nežive prirode i ukoliko budemo poštovali prirodu, u tom ćemo imati bolje krajolike, bolje geodiverzitet, imat ćemo bogatstvo biljnog životinjskog svijeta, imat ćemo razvijeni ekološki turizam, imat ćemo jednostavno mogućnosti da se Bosna i Hercegovina što prije približi i uđe u Evropsku uniju. Sa centralne ekološke manifestacije održane u Tuzli poslata je jasna poruka. Prirodu trebamo čuvati i ne zagađivati je, jer ćemo tako ljepše i zdravije živjeti.